Pozdrav, ja sam Lorena i stojim iza svijeta Once Upon a Time in Croatia gdje te vodim na drugu stranu mitova i bajki. I što dublje uroniš u njih, to će tvoja duša sve više i više i više isplivavati na površinu i pokazati ti smisao svih boja tvojeg života. Uživaj u današnjoj epizodi. Današnja će epizoda biti u znaku jedne potpuno nove teme ovdje na Pričama uz vatru, ali i općenito na Once Upon a Time in Croatia. A radi se o jednoj arhetipskoj matrici, putokazu, modelu, blueprintu na engleskom, koji se zove Putovanje junakinje. I sljedeće dvije epizode ćemo posvetiti ovoj matrici, a danas ti nekako želim ponuditi kontekst i uvod u samu matricu. Ne znam jesi već čula, odnosno čuo za nju, ali definitivno vrijedi o njoj pričati, pogotovo za društvo 21. stoljeća, ja bi to tako rekla. Tako da danas ćemo tu matricu staviti u jedan širi kontekst. Pričat ću ti o samom podrijetlu mape i kako je ona uopće nastala. Koja je njezina suština i o čemu se tu zapravo radi i kakvim ženama, ali potencijalno i muškarcima, se obraća ova mapa, za kome je nekako idealno namijenjena, možemo to tako reći, a na kraju te čeka jedna pozivnica za idući korak, ali o tome ćemo nešto kasnije. Naime, Putovanje junakinje je, ajmo reći, osmislila autorica i jungovska psihoanalitičarka Maureen Murdoch, i to tamo nekakvih, njezina ideja se počela kuhati 80. godina prošlog stoljeća, ali porodila se, odnosno pretvorila u knjigu, i to istoimenog naziva, 1990. godine. I sad, zašto te uopće govorim sve te silne godine, koje zapravo nije da moraš zapamtiti, apsolutno. To ti samo nekako stavljam kao bubicu u uho da vidimo kontekst u kojem dobu je nastala ova matrica. Znači, govorimo negdje o kraju prošlog stoljeća i o trenutku kada zapravo žene i muškarci traže intenzivnije možda u nekom idućem koraku razvoja društva jedno ravnopravne pozicije, ravnopravno mjesto. Putovanje junakinje možda te podsjeti na jedan poznati arhetipski model prema kojem su nastale gotovi svi hollywoodski filmovi, a on se zove Putovanje junaka. I da, ova dva modela jesu u nekakvom, možemo reći, rodu i međusobno su povezani, jer naime Putovanje junakinje je proizašlo iz samog Putovanja junaka, čiji je autor Joseph Campbell. Zato nekako vjerujem da, ako ništa drugo, već si načula, odnosno načuo. Putovanje junaka, koji zapravo u originalu se zove Monomit, i on je detaljno opisan u knjizi Junak sa tisuću lica, koja je opet rodila se 1949. godine. Znači, neposredno nakon Drugog svjetskog rata, u onoj eri, ajmo reći, uzdizanja američkog sna. Joseph Campbell je bio, znači, Amerikanac koji je živio u tom kontekstu tadašnjeg američkog društva, gdje, ono, znate kako ide američki san, žena je bila idealna kućanica, dočekala je svog muža doma, sva sretna, zbigecana i nasmiješena i uvijek sretna, a muškarac je taj koji bio provider za obitelji, on je odlazio na posao i dolazio je doma u odijelu sa onom sa možda potencijalnim onim poslovnim kovčegom, ne? Imamo takvu sliku u glavi. I on definitivno je bio,
ja bih rekla svjesno ili nesvjesno, pod utjecajem tog društvenog konteksta i vremena. I s druge strane je izvuko nekako suštinu tog putovanja junaka iz mnogih, mnogih proučavanja raznih, prvenstveno mitskih junaka, mitskih heroja, i kako je pratio sve više njihovim, neću reći, pa da, možemo reći razvoj životne priče, tako je nekako izvuko suštinu koju je onda pretvorio u model monomita, odnosno putovanja junaka, koji sad već vidimo da je nekako bio usmjeren na isključivo muške likove, odnosno muške mitske junake. I spomenula sam već Maureen Murdoch, koja je onda kasnije stvorila putovanje junakinje. Ona je naime bila asistentica, možemo reći učenica samog Campbella. I nju je nekako mučilo, bila je definitivno očarana cijelim tim svijetom, tim pogledom na mitski svijet. Mislim, i sama je jungovska psihoanalitičarka, tako da znamo o čemu pričamo. Ali nešto ju je mučilo. Nešto ju je mučilo, i onda je došla jednog dana, i to je bilo konkretno 1981. godine, i došla je Josephu Campbellu i pitala je: ok, mi pričamo tu o putovanju junaka, isključivo o muškim nositeljima priče, a gdje su u toj matrici žene? Jer naime, ta matrica zapravo u centar, kao glavni, ajmo reći, lik priče, je jedna osoba koja čuje nekakav novi poziv u nekakvu novu pustolovinu i avanturu, izlazi iz svoje zone komfora, susreće se sa prvim mentorom i zapravo ide duboko u nekakav proces transformacije i, ja bih rekla, inicijacije u nekakvu novu verziju svoje osobe. Pritom stavlja naglasak na borbu sa zmajevima, na borbu sa razno raznim čudovištima, kako bi zapravo dospio na jednu novu verziju sebe i onda tu novu verziju sebe podijelio sa svijetom. S time da često ti mitski junaci su nekako tragali za nekim blagom, za u konačnosti i sa djevom, i kada bi osvojili taj trofej, oni bi zapravo postali junaci. I sad, naravno, ako znamo ovu priču, naravno da je nekako bilo prirodno pitanje: ok, ali može biti i žena ta junakinja u ovom cijelom modelu? I Joseph Campbell je na to odgovorio da zapravo žena sama po sebi je toliko savršena i toliko, i ona je trofej sama po sebi, da ona nikud ne treba ići. Ona nigdje ništa ne treba osvajati. Ona je, ajmo reći pod navodnicima, doma, i ona je zapravo već tamo. Znači, već na tom jednom cilju gdje mitski junak cijelo vrijeme teži. I sve što ona mora spoznati je zapravo da je ona prelijepa takva kakva je. I sad, naravno, kad je Maureen dobila takav odgovor, nije baš bila zadovoljna sa njime, jer znamo da mi žene ipak ne želimo isključivo biti na tom mjestu. Biti pasivne i strpljivo čekati nekog drugoga. I zapravo samo pod navodnicima biti doma, ne slijediti svoje interese, svoje neke čežnje i svoje potrebe. Ok, to je jedan dio priče, ali to nije 100%-ni dio priče. I onda zapravo proučavajući i krenući u nekakav svoj osobni put, Maureen je 1990. napisala knjigu Putovanje junakinje, koji je izveden iz Campbellovog modela, ali jezik njezinih faza te matrice je zapravo specifičan za žene, i
nekako je prilagođen ženama koje su živjele, odnosno žive i dan danas, ali zapravo koje se nalaze u ovom društvu koji je diktiran muškim vrijednostima, muškim standardima i definitivno bi rekla muškim slikama uspjeha. I to me dovodi do toga da sad zapravo nekako napravim odmah i razliku između tog muškog i ženskog junaka, jer to sam spominjala i ranije kroz druge epizode Priča uz vatru, kada sam se prvenstveno doticala arhetipova, koliko to nije nužno vezano uz sam rod, uz konkretnog muškarca i uz konkretnu ženu. I zato te i pozivam, ako si muškarac i još uvijek slušaš i ovdje si u ovoj epizodi, da ostaneš do kraja, da ostaneš dovoljno otvoren za onu tvoju unutarnju ženu koja želi možda ovo poslušati. Opet govorim slikovitim jezikom, ali upravo zato što mislim da već ako smo ovdje u zajednici, svi više manje znamo da smo mi sačinjeni od nekakve dvije temeljne sile u nama, koje smo onda, da bi nekako najlakše ih prenosili ili razumjeli se međusobno, nazivamo muška i ženska energija. I svaka od njih ima neke svoje osobine. I ova matrica je prvenstveno nekako usmjerena na iscjeljivanje, možemo reći, te ranjene ženske energije, principa, koja je u ovom 21. stoljeću još uvijek nedovoljno iscijeljena, često je potisnuta i često se nalazi u toj nekakvoj sjeni, a ne u zdravom polaritetu energije. I jako je zapravo onda teško navigirati i vidjeti, aha, što je to uopće biti nekakva zdrava žena, odnosno zdrava ženska energija, odnosno zdrav muškarac i zdrava muška energija. I zato ova dva modela, ja bih rekla da su dobre smjernice koje jesu inspirirane i zapravo su nastale na mnoštvo mitova, mitskih božica, bogova i bajki, kao nekakve smjernice da probamo mi pronaći sve to u sebi i na taj način da se iscijelimo. Odnosno, volim tu riječ koristiti, da postanemo cjeloviti. Da u sebi nekako integriramo i jednu i drugu stranu. I ne bi sad to rekla da je to nekakav proces koji... Ja bih rekla da je to zapravo cjeloživotno putovanje. I da to umijeće balansa je nešto što se uči gotovo cijelog života. S vremenom možda postaje, ajmo reći, lakše i lakše se može kretati oko tog centra, ali zapravo je umijeće, je nekakva vještina koja se i trenira i otkriva i onda dugoročno brusi. Nema kraja, nema zapravo ovdje nekakvog nužnog završetka nakon čega onda slijedi samo dobro i ono nekakav klasičan happy end. Toga ne postoji, ali zapravo to već znamo, ovo me samo ponijelo da kažem kada sam pričala cijeli ovaj segment priče. Tako da, ono što zapravo sad želim napraviti je da vidimo koja je to temeljna onda razlika između matrice putovanja junaka, između matrice putovanja junakinje. Nekako sam već dala, ukratko sam spomenula sam model putovanja junaka i on je definitivno usmjeren na to jedno, ajmo reći, vanjsko putovanje, na nekakav možda ekstrovertirani dio osobe. Često tu ne govorim, znači, samo o muškarcima, nego i o muškom principu unutar žena, koje se često može manifestirati kroz, na primjer, poduzetništvo. Tako da žene poduzetnice često taj svoj muški princip manifestiraju upravo na taj način. Ja sam, recimo, jedna od njih i mogu to razumjeti. I baš zato putovanje junaka je esencijalan da ga prođemo na ovaj ili onaj način. On je definitivno u njegovom, ajmo reći, modelu transformacije, je naglasak na
izlasku iz, ajmo reći, comfort zone, na razvoju novih vještina, na pobjedi strahova i tih nekakvih i sabotirajućih uvjerenja, ali definitivno na fokus je na na prelazak, osvajanje različitih prepreka, što unutarnjih, što vanjskih, i na nekakvo osvajanje uspjeha. Da li je to princeza, da li je to trofej, da li je to sveti gral. Naglasak je zapravo na samim akcijama koje onda mijenjaju, na novim akcijama, na novom ponašanju, na nešto što zapravo je vidljivo od strane vanjskog svijeta. I tu ono što, ajmo reći, treniramo unutar sebe kroz ovaj model je, osim što, ajmo reći, brusimo i jačamo muški princip, s druge strane razvijamo samu svijest, odnosno duh. Ono što opet u arhetipskoj slici svijeta je vezano za simbol sunca, za simbol duha, spirita, nešto što ide prema gore. Ajmo to tako reći, nešto što ide u nebo, nešto što je vezano uz, znamo da sunce možemo vezati uz ono sve što je vidljivo, što je jasno ko dan, što je direktno. Znamo da uvijek sunčeve zrake crtamo kao nekakve ravne linije. Znači, tu vidimo samo preko te slike koji dio sebe, unutarnji dio sebe, brusimo. Kažem, najviše naglasak je tu na vještinama i akcijama. A s druge strane, putovanje junakinje možemo reći da je komplementarno suprotno. A tu stavljamo naglasak na razvoj, možemo reći, duše, na povezivanje sa tijelom, povezivanje sa emocijama, povezivanje sa intuicijom, na povratak osluškivanju svrhe koja dolazi iz srca, koja ne dolazi iz vanjskih nametnutih očekivanja uže i šire okoline. I to je zapravo jedan potpuno novi identitet unutar svake žene, odnosno unutar svake osobe. Zato mi se sviđa kada sam, evo, prije 2 godine došla prvi put u doticaj sa ovom matricom. Baš je nekako, ja bih rekla da sam kroz svoj osoban životni put baš bila na tragu takvih nekih većih i dubljih promjena. I onda kako sve je uvijek povezano s sinkronicitetima, u nekakvom idealnom trenutku je po prvi puta ta matrica došla u moje ruke i dala mi jedan potpuno novu perspektivu na jednu novu vrstu unutarnje transformacije koja je najvećim dijelom psiho-duhovna. Ona je zapravo krenuta na to da vrlo vjerojatno kada dublje zakoračimo u nju, a kad kažem dublje, to ću više pričati u idućoj epizodi, kad zakoračimo u taj njezin drugi dio matrice, onda zapravo vidimo da na van će to često izgledati čudno, izgledat će kao da smo u nekakvoj stagnaciji, kao da smo nekak, možda da imamo i nekakvu naznaku depresije, jer to će biti ono duboko povlačenje koje zapravo društveno nije prihvatljivo. I često onda što žene, što muškarci ne otisnu se na taj put i ne dopuste si propasti u podzemlje. Ajmo to tako nazvati. Meni se osobno sviđa da jako puno žena, čitajući knjigu, čitajući radnu bilježnicu koju onda kasnije napisala također Maureen, prošle godine već sam održala radionicu na ovu temu sa prekrasnim ženama gdje smo međusobno razmjenjivale i naše osobne priče i stvarali osobne mitove upravo prevodeći se ovom matricom, shvatila sam da gotovo ne postoji niti jedna žena koja se ne može prepoznati u toj matrici. I sad,
objasnit ću, odnosno nekako ću probat ilustrirati kakva bi to žena bila. Jer ima nekoliko, opet u međuvremenu je nastalo različitih modela putovanja junakinje, ali ova, ja bih rekla, ova originalna ženska arhetipska matrica je usmjerena na takozvane tatine kćeri. Na one žene koje su bile primarno u ranom djetinjstvu identificirane sa muškom energijom. Nesvjesno su odbacile ženske uzore ili žensku energiju kao takvu. Ne mora to nužno biti samo roditeljska uloga ili nužno mama i tata, to može biti i nekakva uža okolina koja je utjecala na razvoj mlade djevojčice, ali ona se primarno identificirala sa, recimo, tatom, sa muškom energijom u njima, odnosno u njemu je stvorila isključivi uzor. I samim tim, ono sve što je vidjela, ajmo reći, mamin život, je nekako odbacila i rekla je nesvjesno, naravno, samoj sebi, ovo mi se sviđa, ali ovako kako tata živi, to mi se sviđa i tim putem zapravo želim krenuti. Putem neovisnosti, putem slobode, putem stvaranja te neke autonomije. I onda, na neki način, kasnije u životu, to često rezultira ženama koje kronično žele bolje, više i brže bez stajanja i bez onog trenutka kad se završi nešto, odmah se mora krenuti u nešto novo. Ili često se radi ono što ženama, nama ženama ide kao dobro, a to je takozvani multitasking. Stvara se ovisnost o radu, pa onda biti radoholičarka je nekakav nadimak žene koja, bila ona ponosna na to ili ne, jednostavno ono što vidi smisao i na što vidi da može utjecati direktno je rad, pa se onda direktno veže na to, u nekakvom je disbalansu sa ostalim aspektima života. Znači, primarno je fokusirana na karijeru i to je ok ako je to svjesna odluka. Ali često je to, pogotovo u nekim kasnijim fazama te odluke, postaje da si rob tome i da ne znaš izaći iz tog začaranog kruga. I jednostavno stvara se nekakav disbalans, da jednostavno ovisiš samo o tome i ako nema uspjeha na tom planu, ti gubiš sebe. To je ta identifikacija sa karijerom i sa titulom kojom god, ali veže se u samu karijeru. Onda često što zapravo tim ženama se kasnije može dogoditi, a o tome upravo govori ova matrica i namijenjena je tim takozvanim tatinim kćerima, što se u mitovima može najviše ilustrirati kroz mitsku grčku božicu Atenu, o kojoj ćemo pričati nešto više. Da, znači, ona je definitivno samo isključivo u glavi, u intelektualizaciji, u mentalu i u analiziranju ili preanaliziranju. Čudno zvuči ova riječ na hrvatskom, ali nekako ju simultano prevađam sa engleskog trenutnog, pa eto, tako zvuči kako zvuči, ali znaš na što mislim. Mislim na ženu koja je izgubila kontakt sa svojim tijelom i čak i ako čuje nekakav zov intuicije ili nekakvog vrste tog jednog dubljeg nemira, to jednostavno ne posluša. Pa onda to nekako dovodi da cijeli taj uspjeh na jednom vanjskom nivou, što je nekako bilo potkrepljeno intelektualizacijom, uspjesima koji su ostvareni u smislu financijske neovisnosti, da se završi faks, da se upiše doktorat, da se
počne živjeti solo. Da između ostalog si, da se pronađe jedan uspješan posao. Čak žene koje su se ostvarile kao majke. Znači one na sve to su u jednom trenutku života, na više ili manje, stavile kvačicu. Ali i dalje iznutra se pitaju, ok, ja sam sve ovo ostvarila, ali nešto kao da fali. Nešto kao da osjeća se ta jedna praznina koja se ne može detektirati, ne može se prstom uperiti što je to. I upravo ta matrica, putovanje junakinje, prati taj trenutak. I to možemo reći da je prva njezina polovica te matrice koja se fokusira upravo na sve ovo što sam objasnila, da bi onda u drugoj matrici zapravo krenulo to nekakva hitna čežnja, kako je Maureen to rekla, za isceljivanjem i ženskog, a onda kasnije i muškog u sebi. I onda dolazimo do nekakvog takozvanog svetog braka, unutarnjeg svetog braka, između tog muškarca u unutarnjeg muškarca, u nama, koji sada je ono takozvani muškarac sa srcem, i s druge strane jedne zdrave unutarnje žene. Zbog toga meni osobno je ovo velika nit vodilja na mom osobnom putovanju, jer nisam ni ja, pa apsolutno nisam došla do te zadnje točke, ali mogu reći da od kako sam smjestila svoj život unutar ove matrice, da mi je nekako lakše, jer znam da postoji neki idući korak nakon ovog i to nije ono recept kojeg ću slijepo slijediti, ali postoji smjernica, postoji nešto što na meni je odgovornost da nađem svoj način što to točno znači, ali postoji ta arhetipski korak koji je nekako, ja bih rekla, bezvremenski, odnosno barem bih rekla u zadnjih nekoliko desetljeća univerzalan. I to je ono što mi se sviđa i zašto sam otišla dublje istraživanje ove same matrice. I da, s time bi danas završila i dolazim polako do kraja ove epizode. Spomenula sam između ostalog koja je razlika između putovanja junaka, između putovanja junakinje. Smjestili smo putovanje junakinje u kontekst vremena i u podrijetlo kako je opće ova matrica nastala i kojim ženama se, ajmo reći, direktno obraća ova matrica sa ciljem jednog dubljeg isceljivanja i potrazi za cjelovitosti. Još mi je preostalo da te pozovem na idući korak koji može biti, ako se odlučiš, da svoju cjelovitost i svoje isceljenje potražiš, istražiš, ispišeš između ostalog na online radionici u dva dijela koju ću održati 20. i 27. četvrtog, znači u online sferi, gdje ćemo detaljno ući u svaki korak, u svaku fazu ove arhetipske priče, ove arhetipske matrice, gdje uz mnoštvo primjera što iz stvarnog života, što iz svijeta mitova i bajki. Tu naravno stavljam naglasak na mitske božice, ali tu i tamo će biti koja potencijalna junakinja bajke. Osvjetlit ćemo ovaj put kako bi i ti imala priliku da ispišeš svoj osoban mit. To će nam biti najveći cilj u praktičnom dijelu radionice, da kroz samorefleksiju i kroz unutarnje povlačenje pronađeš se u ovoj matrici i redefiniraš svoje, hajmo reći, životne vrijednosti potencijalno, vrijednosti kao žene.
i da preispitaš uopće svoje životne potrebe i svoj životni smjer. Jer jednom kad uđemo duboko u matricu, neke stvari, ne mogu ti to garantirati, ali neke stvari potencijalne se mogu duboko promijeniti. Tako da sve detalje ostavit ću na linku u opisu ove epizode. I stvarno te od srca, ovo je sad onaj kao prodajni dio u nekakvom komadu sadržaja i tog sam svjesna jer sam dugo bila u isključivo muškom principu samom poduzetništvu od kojeg sam zapravo postala umorna, pa ću biti dovoljno transparentna da ti kažem da to je ovaj dio same epizode, ali s druge strane isto tako ti želim naglasiti da je ovaj poziv stvarno od srca i jedino ako i ti osjećaš ovaj zov prema ovoj temi je zapravo to će biti idealan meč da se susretnemo u, ja vjerujem, jednom kvalitetnom krugu žena, da zajedno izmjenjujemo naše osobne mitove i da na taj način se osnažimo. Jer ova vrsta radionice, možemo reći, koja će imati elemente ženskog kruga, što je uvijek unutar nekakvih ženskih radionica, je zapravo jedan od načina iscjeljivanja ženskog principa, koji je jako jednostavan, ali istovremeno jako moćan. Toliko od mene za danas. Hvala ti na slušanju, na znatiželji, na otvorenosti za jednu novu temu i novu matricu. I čujemo se jako brzo u idućoj epizodi kada ću s tobom podijeliti tih 10 ključnih koraka ove arhetipske mape putovanja junakinje. Do tada, od srca, veliki zagrljaj. Hvala ti na današnjem druženju u ovoj epizodi. Vjerujem da se tvoja duša barem malo nahranila, opustila i inspirirala. Ako voliš priče uz vatru, pomozi im da se njihov glas čuje što dalje i što šire. I zato ocijeni ovaj podcast i ostavi recenziju ili pak ovu epizodu podijeli na svojim društvenim mrežama. Ako želiš saznati još više i još dublje zaroniti u ovaj svijet mitova i bajki, istraži linkove u opisu epizode i web stranicu onceuponatimeincroatia.com. Do nove priče uz vatru šaljem ti ogroman, mega, veliki zagrljaj. PS. Zaboravi. Duboko zaroni u svijet mitova i bajki. Kako bi tvoja duša isplivala na površinu i pokazala ti smisao svih boja tvojeg života.